Gost intervjua jedan je visoki zvaničnik koji se u posljednje vrijeme rijetko pojavljuje u javnosti. Borac je za jednakopravnost jednog konstitutivnog naroda, a protivnici mu kažu da češće govori o aktivnostima stranke Demokratske akcije nego svoje. Ponekad nije jasno da li u službene posjete ide kao stranački ili entitetski zvaničnik. Predsjednik Federacije Bosne i Hercegovine Marinko Čavara aktivan je i u šestoj godini na funkciji. Osim aktivnosti koje su mu kao šefu entitetske izvršne vlasti obavezne, redovno se oglašava čestitkama, odaje počast žrtvama, govori o pitanjima koja smatra najznačajnijima. Potpisao je takozvani korona zakon, a u periodu njegovog donošenja poslao važnu poruku stavljajući u prvi plan egzistenciju građana. Moja sugestija svih kriznim stožerima da dobro odvagaju kad donose odluke o bilo čemu, da odvagaju, da osiguraju uz mjere koje propisuje zdravstveni sustav, da se osigura da radi gospodarstveni subjekti, jer neće moći država, ni federacija, ni županije nadomjestiti ono što će gospodarski subjekti izgubiti. Najčešće istupa govoreći o pitanjima koja se tiču položaja Hrvata u Bosni i Hercegovini. O tome je proljetos pisao i dužnosnicima Evropske unije. Povod su bile reakcije na održavanje blajburgške mise u katedrali Srca Isusova u Sarajevu. Bio je jedan od nekolicine prisutnih. Iako se nagađalo da će prijeći u državnu izvršnu vlast, zadržao se na poziciji entitetskog predsjednika. Tako se i nakon izbornog ciklusa 2018. u federaciji zadržala izvršna vlast formirana u prethodnom mandatu. Na tim izborima osvojio je mandat za federalni parlament. Poznat mu je to teren, u dva uzastopna mandata od 2006. do 2014. bio je vrlo aktivan zastupnik i šef kluba HDZ-a u federalnom zastupničkom domu. Tvrdeći unaprijed da nešto nije dobro, da nešto nije legalno i tako dalje, dok se svi argumenti ne suprotstave, to je prejudiciranje i mislim da je više politikanstva nego stvarne želje za dobrim i susjedskim odnosima i dobrim odnosima u Bosni i Hercegovini. Čim je 2015. imenovan, zabranio je donošenje odluka tadašnjoj odlazećoj vladi. Mandat predsjednika federacije, između ostalog, obilježila su i njegova nastojanja da ured preseli u Vilu Braun. Nije bježao od kritika na račun rada vlasti, čiji je dio. Ja kao predsjednik federacije moram reći da nisam zadovoljan stanjem u federaciji, prvenstveno zato što tako svi se građani osjećaju da ne mogu biti zadovoljni stanjem u kojem se nalazimo. Jedan dio odgovornosti naravno da nosi i vlast, međutim, vlast koja je trenutno u federaciji. S druge strane, moramo biti svjesni i onih tijekova koji se kreću izvan Bosne i Hercegovine, izvan federacije Bosne i Hercegovine. S druge strane, na neki način smo taoci odnosa političkih stranaka i unutar političkih stranaka. Bogatog je političkog iskustva. Bio je opštinski vijećnik u rodnoj Busovači, učestvovao u izvršnoj i zakonodavnoj vlasti Srednjobosanskog kantona. Bio je i delegat u federalnom parlamentu, savjetovao Ivu Miru Jovića u predsjedništvu Bosne i Hercegovine. Član je HDZ-a BiH od 1990. Trenutno je dopredsjednik stranke. Poštovani gledatelji i slušatelji radio televizije Bosne i Hercegovine, gost intervjua 1 je predsjednik Federacije Bosne i Hercegovine Marinko Čavara. Dobrodošli u intervju 1. Hvala na pozivu i pozdrav svim vašim gledateljima i slušateljima. Gospodine predsjedniče, kada će federacija dobiti vladu na temelju rezultata općih izbora iz 2018. Pa svi se to pitamo. Na kraju tražimo partnera s kojima možemo dogovarati osnovne i rješavati osnovne probleme u ovoj državi, prvenstveno u Federaciji Bosne i Hercegovine. Jasno da to do sad nismo našli, jer očito da onaj potpisani sporazume koje smo imali sa strankom Demokratske akcije i nepotpisani sporazume sa strankom Demokratske akcije, teško provodimo u djelo i naravno na sceni nemamo puno izbora i evo nismo našli partnera koji može prvenstveno biti opredeljen da provodimo odluke Ustavnog suda, a provođe odluke Ustavnog suda štitimo sve institucije države Bosne i Hercegovine, time gradimo državu Bosnu i Hercegovine. Jasno da u takvim okolnostima nemamo partnera i nismo spremni ići kao guske u maglu, stvarajući neku parlamentarnu većinu koja će biti samo zajedno dok se izabere vlast, a kasnije oko svih ključnih pitanja, da onda budemo u nekoj manjini u parlamentu, gdje će, evo, u načelu SDA to se tako ponaša, tražiti sebi partnera za provođenje svojih želja i svojih ciljeva, da u tom smislu
kad to postignemo, jasno da ćemo imati novu vlast u Federaciji Bosne i Hercegovine, prvenstveno mislim na izvršnu vlast u Federaciji Bosne i Hercegovine, jer zakonodavno je jasno uspostavljena i vidimo i svjedoci smo kako ona funkcionira. Možete li dati bilo kakvu okvirnu vremensku procjenu kada se možemo nadati dogovoru? Pa procjena se može vezati za stanje koje imamo u odnosima političkih subjekata i vidimo svaki dan da se ne približavamo, nego čak naprotiv se udaljavamo. I jasno da onda bilo kakva prognoza po pitanju vremena kad će se dogoditi tako nešto je apsolutno nezahvalno, bilo bi s moje strane nekorektno. Ja očekujem da to bude brzo, međutim, poučen ovim svim, dosta što imamo za sebe ovo dvije godine i nismo naivni šta se događa, jasno da neće biti brzo i čini mi se da nekim retorikama koje pokušavaju nametnuti temu kako postojeći ustav ne važi, nego da treba raditi nešto drugo, jasno pokazuje da smo jako daleko od toga. Kao da izbjegavate da kažete da postoji mogućnost da postojeća vlada federacije ostane do narednih izbora? Pa da ste to pitali prije dvije godine, bilo bi, da kažemo, neozbiljno i suludo reći da nećemo implementirati rezultate izbora, da neće biti mogućnosti implementirati rezultate izbora iz 2018. godine. Jasno da evo danas smo svjedoci takvog jednog stanja, da apsolutno ja osobno ne želim tako nešto. Volio bi da ova država puno brže napreduje, da napreduje na evropskom putu, da nemamo ovih političkih turbulencija, odnosa pod navodnim znacima prevara, izdaja i tako dalje, nekih ratnih ciljeva, najava nekih želja koje se sve više javno prezentiraju i jasno da u ovoj situaciji imamo neki način dvije godine gotovo da su prošle od samih izbora, da još naredne dvije godine do izbora 2022. godine, jasno je teško i nezahvalno prognozirati kad ćemo postići konsenzus u federaciji po pitanju ključnim za ovu državu, za Bosnu i Hercegovinu, za federaciju, za odnose konstitutivnih naroda, jer apsolutno je neprihvatljivo da gradimo partnerstvo s onima koji javno govore kako su Hrvati samo građani i da trebaju na temelju toga participirati u vlasti koliko ih ima. Zaboravljamo da smo 2000. godine svjedočili da je gospodin Alija Izetbegović tražio odluku Ustavnog suda i dobio takvu odluku kako je tražio o ravnopravnom statusu konstitutivnih naroda na čitavom prostoru Bosne i Hercegovine. Danas imamo situaciju da njegov sin, Bakir Izetbegović, sasvim kontra traži da ova država ne bude država na kojoj čijem će čitavom prostoru biti ravnopravni konstitutivni narodi, nego traži da to bude država građana u kojem će narodi biti svedeni na pojedinca, odnosno na pojedinačno da svaki izradi svoj stav i da glasa kao u građanskom sustavu, što je apsolutno neprimjereno za postojeći sustav. Samo da se kratko vratimo na 2000-tu, kad pomenuli ste odluku Ustavnog suda kojom je potvrđena konstitutivnost tri naroda u Bosni i Hercegovini. Optužujete SDA da je promijenila stav. HDZ je tada bio protiv te odluke. Ne optužujem ja. Jasno govorim činjenice. Znači, ponovit ću ponovo. 2000. godine na zahtjev rahmetli ili pokojnog Alije Izetbegovića, Ustavni sud Bosne i Hercegovine donio odluku da su sva tri konstitutivna naroda ravnopravna na čitavom prostoru Bosne i Hercegovine. Znači, to je odluka Ustavnog suda. I tada HDZ nije baš bio sretan zbog te odluke suda. Ne. Nismo bili sretni zbog promjena Ustava koji su išli na štetu hrvatskog naroda. Jer mi smo promjenama Ustava nismo bili ravnopravni. Nek smo stavljeni u poziciju u Federaciji drugog naroda, a u Republici Srpskoj trećeg naroda. I zbog toga nismo bili zadovoljni. Jasno, da nadkrovljujuće načelo Ustava o ravnopravnoj poziciji sva tri konstitutivna naroda u Bosni i Hercegovini potpuno odgovara HDZ-u BiH, odnosno mi to zagovaramo. Odluka Ustavnog suda po apelaciji Bože Ljubića je isto tako, u istom smislu, dokazuje kontinuitet odluka Ustavnog suda, ali isto tako, govorim o drugačijem odnosu SDA. Znači, predsjednik SDA, Alija Izetbegović, je tražio odluku Ustavnog suda kojom će potvrditi da su tri konstitutivna naroda ravnopravna na čitavom prostoru Bosne i Hercegovine. Sada, odluka Ustavnog suda po pitanju zahtjeva od Bože Ljubića kaže da je nadkrovljujuće načelo konstitutivnost naroda i da svaki narod bira svoje legitimne predstavnike. Sad je SDA totalno protiv.
i zagovara neka druga načela, govori o promjeni paradigme SDA u odnosu na odnos prema Dejtonskoj Bosni i Hercegovini. Svako negiranje ravnopravnosti konstitutivnih naroda koje je jasno zapisano u Dejtonu, na temelju čega je postignuti Dejtonski mirovni sporazum, jasno je udar na institucije ove države i ono što kaže što je zabrinjavajuće, to se u zadnje vrijeme potpuno otvoreno govori na neki način čak i prijeti. Da će se slučaj nelegitimnog biranja Komšića, i možemo smatrati da u priznanje javno gospodina Izetbegovića da je SDA birala Komšića, jer postavljajući dilemu, ne znam čisto vašu, vašoj emisiji, rečeno ako bude dilema da li izabrati Dragana Čovića od strane gospodina Bakira Izetbegovića ili Željka Komšića, on će izabrati Komšića ukoliko Dragan Čović ne bude se ponašao onako kako to želi Bakir Izetbegović. Jasno pokazuje, to ja smatram javnim priznanjem, da je SDA organizirala izbor Željka Komšića kako bi imala u predsjedništvu 2:1, i to smo svjedoci zadnje 2 godine na koji način funkcionira, ali smatram da takvo ponašanje vodi u rasturanje Bosne i Hercegovine, prvo što je ono antidejtonsko djelovanje, drugo protiv postojećeg ustava, je ono jasno zapisano na koji način se su pozicije konstitutivnih naroda, a onda imamo situaciju znači da se prijeti da će se dalje ići na negiranje prava konstitutivnog naroda, pa do toga da će se na svim razinama birati na temelju građanskog modela koji ne postoji u Bosni i Hercegovini, nego je nacionalni, odnosno postoji u dijelovima gdje je predviđeno ustavom. Znači, ja ne zagovaram, odnosno ustav ne predviđa da bude sve birano po konstitutivnim narodima, ali jasno su precizirana mjesta gdje su predstavnici konstitutivnih naroda. Logično je. Tamo gdje je zapisano da treba biti Hrvat, da se podrazumijeva da je to predstavnik hrvatskog naroda i da njega biraju Hrvati. Oko toga je glavni spor i ja dosta puta, svi mi smo svjedoci nekih spinova koji, ajde mogu reći, zbunjuje jedan određen broj onih koji slušaju takve poruke, ali isto tako su toliko na prizemnoj razini da se čovjek osjeća glupo, evo pa i ja po ko zna koji put, da to moram objašnjavati šta je konstitutivno, šta je pravo naroda, šta je prije pravo građana itd. I HDZ i SDA obostrano pozivaju na potrebu razgovaranja, ali je li moguće razgovarati u atmosferi ucjena? Nama ništa drugo ne preostaje razgovarati, bez obzira koliko bili udaljene naše pozicije ili ovi stavovi koje sam sad govorio. Šta ako ne razgovaram? Znači, ja sam to puno puta ponovio i javno. Kad smo prestali razgovarati, počeli smo ratovati. Rat nikome ne može donijeti dobro, pa ni ovaj rat u Armeniji i Azerbejdžanu koji je sad počeo. I jasno da sam samo za mir, nisam na jednoj strani. Mislim da je glupo i suludo izjavljivati da ste na jednoj strani u zaračenom, da kažemo, nekom sukobu koje nemate dovoljno informacija, ali zasigurno rat ne može nikome dobro donijeti. Na tome, prvo zaustaviti rat, on opet razgovarati. Mi smo zaustavili rat, zahvaljujući Washingtonskom i Daytonskom mirovnom sporazumu i moramo razgovarati dalje. Postigli smo sporazum i ugovor i u Washingtonu i u Daytonu. To su Hrvati preko svojih predstavnika prihvatili, naravno pod pokroviteljstvom Sjedinjenih Američkih Država, prvenstveno, i drugih, evo, da kažemo, prijatelja Bosne i Hercegovine, ali isto tako moramo biti svjesni da ukoliko ne poštujemo postignute dogovore i sporazume, onda gdje se vraćamo? Ja nekad karikiram da se to vraćamo na poziciju nakon zaustavljenog rata, jer nam to treba. Nama prvenstveno treba razgovor i dogovor, ne samo da bi razgovarali, da bi potrošili vrijeme koje mislimo da ide nama u korist. Mislim da nam vrijeme nimalo ne ide u korist. Ja sam sad razgovarao sa predstavnikom UN-a za populacijsku politiku i oni jasne njihove projekcije kažu da ćemo 2060. godine Bosna i Hercegovina imati 1,5 milijuna stanovnika. Da će sastav tog stanovništva biti 40% osoba starijih od 65 godina. Jasno svakome ko analizira te brojke da to vodi potpunu propast i urušavanje sustava mirovinskog, zdravstvenog i svih onih što nam čine život, sigurnosnog i tako dalje. Na tome, mi ako danas, a ne jučer, nego danas, barem ne možemo jučer promijeniti, ne shvatimo ukoliko imamo problema koji trebamo zajedno rješavati, da se odmaknemo od svih retorika ratnih, prijetećih ili nekih, da kažemo, samoljubivih zamisli da neko bude nešto što će uraditi za povijest, a uništiti mir u Bosni i Hercegovini, mislim da je suludo. Na tome, prvenstveno se moramo okrenuti dogovoru, bez obzira na različite stavove, jer to i traži dogovor i razgovor, ali ne samo razgovor radi razgovora, nego razgovor radi dogovora, da napravimo bolje stanje u ovoj državi, da zaustavimo odlazak mladih, da omogućimo mladim obiteljima normalno žive ovdje i da napravimo jedan veći iskorak ka evropskim integracijama. Kažete da SDA glumi i troši vrijeme do narednih općih izbora. Glumi li HDZ? Mi nemamo razloga glumiti jer nama postojeći izborni zakon koji je Ustavni sud presudio da je neustavan
jer nam ne omogućava da izaberemo legitimne predstavnike, onda totalno eliminira mogućnost da HDZ glumi. Samo zbog korektnosti i publike, nije izborni zakon neustavan, nego su neki dijelovi izbornog zakona neustavni. Pa dobro, ako me boli srce, onda sam ja bolestan, bez obzira što svi ostali organi zdravi. Smatram iz tog razloga da je Ustavni sud proglasio da su odredbe izbornog zakona neustavne, a sad možemo tumačiti ovako, zavisi od pogleda. Opet kažem, ako me boli dio tijela, ja sam bolestan čovjek, nisam zdrav, na tome, bez obzira što su ostali organi perfektni. Na tome isto tako, znači, ukoliko izborni zakon ne omogućava svakom konstitutivnom narodu slobodu izbora svojih predstavnika, u kojem mi to sustavu živimo. Odnosno, oni koji namjeravaju, koji već javno zagovaraju i imaju želju da hrvatskom narodu biraju predstavnike, a to onemogućiti hrvatskom narodu, ja smatram da to nisu dobre namjere, to nisu namjere koje će izgraditi u Bosnu i Hercegovinu kao državu prosperiteta i napretka. Postoji li, kad govorite o izmjenama izbornog zakona, potrebi izmjena izbornog zakona, konkretan dokument na temelju kojeg razgovarate s partnerima? Čini se kao da se još uvijek razgovara samo o načelima, o potrebi izmjene. Mi smo više puta razgovarali, ti s razgovori tekli, pa mogu reći o primjeru možda godinu dana, godinu i pol dana. I nakon nekih desetak sastanaka mi smo došli vrlo blizu dogovora. Znači, sjećate se, i javnost vjerovatno sva, da su mi bili dogovorili oko grada Mostara izborni zakon gotovo do kraja. Samo je bio zahtjev Stranke demokratske akcije da se određene odredbe statuta grada Mostara promijene kako bi se zaštitio, evo da kažemo, malobrojniji narod u Mostaru. Mi smo isto tako zagovarali da paralelno s tim napravimo sličan model u svim drugim mjestima u kojim malobrojniji narod ima probleme sa željom majorizacije od strane brojnijeg naroda. Međutim, to od strane SDA nije prihvaćeno. I onda, kad sam ja mislio već da smo mi pred kraj razgovora, a s druge strane, evo da napravim paralelu ovamo oko izbornog zakona, izbora, znači prvenstvo legitimnih predstavnika, sveli smo to na najmanju moguću mjeru, izbora legitimnih predstavnika u domovima naroda Federacije Bosne i Hercegovine i hrvatskog člana predsjedništva. Dogovorili smo, znači, da imamo samo na dan izbora, što se kasnije, naravno, pokušalo rasturati i devalvirati, samo na dan izbora, fiktivne izbore jedinice, kao što imamo i sad. Mi sad u Federaciji imamo 12 izbora jedinica za Zački dom parlamenta Federacije. Znači, ono je samo vrijedi taj dan da se izabere ravnomjeran broj zastupnika sukladno broju stanovnika na tom prostoru. Ista je želja bila da se kroz izbore jedinice na sam dan izbora izaberu tri člana predsjedništva. Međutim, kad smo završili taj sastanak, koji sam mislio da smo već blizu dogovora, bilo je samo, znači, još dogovor da Stranka demokratske akcije, ovaj zahtjev koji su tražili za promjenu statuta, da određeni broj vijećnika Gradskog vijeća Mostara napravi spisak pitanja na kojim bi odlučivala skupina vijećnika sa određenog područja. Znači, i tada, da sad popiše se, napravi se spisak. Znači, to je prvenstvo Stranka demokratske akcije tražila upravljanje prostornim planom, upravljanje, prijavljivanje boravišta, prebivalište i tako dalje. I kad smo taj sastanak završili, dobili smo sljedeći put prijedlog Stranke demokratske akcije, ne spisak tih pitanja koje bi trebala rješavati grupa vijećnika sa određenog područja, nego smo dobili prijedlog više općina u gradu Mostaru. Jasno da onda, ja se često sam znao sa svojim predsjednikom Čovićem reći da stvar koji je neumoran u pregovaranju, i zato kažem, mislim da nosi jedan veliki teret po pitanju toga neumornog optimizma za dogovor i razgovor, ali stvarno nemamo što drugo raditi, osim razgovarati i dogovarati, jer sve drugo vodi neke druge desolucije. Da čak nekad se osjećam, da kažemo, neugodno ako sam sjedim formalno na sastancima, a svi ti sastanci opet završe na ovakav način. Tako ovo što sam rekao za izbore 2022. godine, jasno da imamo situaciju koja sad trenutna situacija, postojeće stanje izbornog zakona, neprovođenje odluke Ustavnog suda Bosne i Hercegovine o neustavnosti pojedinih odredbi, kako vi kažete, izbornog zakona, onda jasno da takvo stanje odgovara Stranke demokratske akcije, s obzirom na namjere koje pokazuju javnosti da će slučaj Komšić, a to podrazumijeva nelegitimno biranje hrvatskih predstavnika na mjestima gdje je to Ustavom predviđeno, znači Dom naroda i hrvatski član i članovi predsjedništva, jasno pokazuje da će na taj način izbirati i na nižim razinama i onda jasno pokazuje u kom smjeru ide takva jedna politika.
Je li zbog toga SDA još uvijek vaš politički partner? Pa mislim da je već nekih nekoliko mjeseci ima da mi nismo više partneri, jer faktički šta partneri zajedno radi. Ako imamo situaciju da smo, evo, da kažemo, najeklatantnije kršenje Ustava i zakona po pitanju izbora članova izbornog povjerenstva, da je nekoliko odredbi izbornog zakona prekršeno, znači da ne mogu politički aktivne osobe biti članovi Središnjeg izbornog povjerenstva. Dobili smo, evo, sad aktualni predsjednik Središnjeg izbornog povjerenstva je bivši savjetnik jednog od nelegitimnih članova predsjedništva, onda jasno vidimo u kakvoj smo situaciji i koliki smo partneri. Jeste li pred pravosudnim institucijama pokrenuli postupak utvrđivanja te nezakonitosti? Pošto je to državna razina, ja nisam izravno uključen, koliko znam da su pokrenute. Mislim da su i sa strane Republike Srpske isto pokrenuti određeni sporovi. U kojem su fazi, ne znam, ali evo, vjerovatno ćemo saznati. Ako biste postigli dogovor sa SDA, hoće li prijedlog koji šaljete u parlament o izmjenama izbornog zakona sadržavati i druge odredbe, izmjene drugih odredbi izbornog zakona kako bi se izbornom procesu vratio izborni legitimitet, ili samo ova dva rješenja koja su praktično za HDZ sporna? Pa mi smo rekli da svjesni da teško je postići većinu za promjenu Ustava. Novu situaciju da imamo niz promjena Ustava Federacije od strane visokog predstavnika koji su svi išli na štetu hrvatskog naroda. Imamo situaciju, znači, da se zloupotrebljavaju mogućnosti koje izborni zakon nije zaštitio, da se, evo, da zbog jedne liste na kojoj se bira hrvatski i bošnjački član federaciji, moguće manipulacije ove vrste, znači da se na hrvatsko mjesto biraju građani, što je totalno apsurdno. Jer zašto postoje tri člana predsjedništva? Kad bi uzeli pretpostavku da biraju građani, onda dovoljno građani zaberu jednoga. Zašto biraju tri Hrvata, Srbina i Bošnjaka, kako neki tumače, nego biraju se tri zato što da bi vratili povjerenje zarečenih zajednica u državi, u institucije države. Znači, nije slučajno napravljeno tako i normalno da to povjerenje mogu vratiti samo legitimni predstavnici konstitutivnih naroda, a legitiman je samo onaj koga izabere onaj narod na koje se mjesto bira. Znači, ne može biti legitiman ni Hrvata ako ga nije izabrao hrvatski narod, ni Bošnjak ako nije izabrao Bošnjaci i tako dalje. Jasno da oko toga nema dileme. To je jasno da je za HDZ to vrlo bitno pitanje. Dakle, hoće li se ići samo u izmjene izbornog zakona koje se tiču izbora člana predsjedništva i Doma naroda ili se ulazi u ozbiljnu rekonstrukciju izbornog zakonodavstva, izmjene načina biranja biračkih odbora, način glasanja, hoće li se uvoditi elektronsko glasanje i tako dalje, jer smo svjesni da postoji bezbroj manjkavosti u tom procesu. Slažem se potpuno. Znači, neminovno je napraviti niz promjena u izbornom zakonu. Neminovno. Međutim, ono što je zahtjev političke stranke HDZ-a Bosne i Hercegovine i stranaka Hrvatskog narodnog sabora je prvenstveno osigurati Ustav, provođenje odluke Ustavnog suda o legitimnom zastupanju. Ovo što ostalo možemo smatrati tehničke popravke. Znači, tehničke popravke, i zadržat ću se na tome, pošto mislim, evo, da dugo sudjelujem u izbornim procesima i da dobro poznajem od najniže razine, od člana biračkog odbora, glasača i tako dalje, izborni proces. Mi imamo puno problema po pitanju samih izbora. Znamo da na mnogim mjestima se više glasa iza 19 sati nego prije 19 sati, razne devijacije, pa imamo, evo, pisanje medija o tome na koji način se tiskaju glasački listići. Pa čuli smo razne varijante, neko bugarsko vlaka, nekih drugih varijanti, kupovine glasova, što je apsolutno nedopustivo, prodaje članstva u biračkim odborima. S druge strane, kako vam neko može biti partner, o tom smo počeli, tako kao pitanje, kako može biti neko partner koji sa opozicijom, takozvanu opoziciju koja nije sudjelovala u izboru izvršne vlasti, odnosno bilo se na drugoj strani, dogovara izbor takvih članova izbornog povjerenstva, odnosno bez legitimnih predstavnika konstitutivnih naroda, u ovom slučaju i Srba i Hrvata, jasno da onda državne institucije više nemaju, da kažemo, legitimitet, nemaju legalitet, i onda jasno da dovodi u pitanje čitav izborni proces uz sve ove, da kažemo, pojave koje čine, da kažemo, neregularan izborni proces koji imamo na sve strane. Ali to jasno pokazuje na razne devijacije u izbornom procesu i mi smo, da kažemo, država koja još, evo, sad razgovaramo o legalitetu, legitimitetu Središnjeg izbornog povjerenstva, a tek koliko još propusta drugih, druge strane, takva smo valjda država. Koji god zakon imamo, traži se neki način kako će se on zaobići.
ali mislim da ima jako kvalitetnih rješenja koji mogu osigurati legitimitet i legalitet izbornog procesa. S druge strane, mi imamo problem u izbornom zakonu, a to je ovaj problem sad. Znači, ja sam zagovarao to izmjene davno, ali one nisu bile prihvaćene, u smislu zamjenskih članova tijela. Govorio sam u smislu da oni koji su, evo, kao ja ili mnogi drugi članovi izvršnih tijela, isto su izabrani na redovitim izborima za određeno zakonodavno tijelo, da se u tom prilaznom periodu ne bude na dvostrukoj ulozi, nego da se, znači, u periodu dok god se ne izabra izvršna vlast, zamjenski član, znači onaj koji je sljedeći po redu, sudjeluje na privremenoj osnovi. E sad, kad se završi izbor izvršne vlasti, onda da osoba koja je bila u izvršnoj vlasti, izabrana u zakonodavno tijelo, da ima rok, ne znam ja, nekoliko dana, da se odredi gdje će nastaviti, da li će prihvatiti ili ne mandat. Mislim da bi to riješilo ove sve probleme koje mi imamo, ali međutim, evo, puno toga nismo riješili. Podržavate li stav kolege iz kluba HDZ-a u zastupničkom domu državnog parlamenta, gospodina Lovrinovića, koji je za Hrvatski medijski servis rekao da bi trebalo obustaviti rad institucija u kojima Hrvati imaju uticaj dok se ne izmijeni izborni zakon? Pa vidite, jedna frustracija ovom nespremnošću i, da kažemo, jeftinim spinovima u koje nekad osjećate da vas neko smatra totalnom budalom, da vam objašnjava kako na mjestu, na hrvatskom mjestu ne treba biti legitimni predstavnik hrvatskog naroda. To kao da ostalo objašnjavate Britancu da na britanskom mjestu treba biti Nijemac. Znate, šta bi dobili za uzvrat? I normalno da gospodin Lovrinović uvijek je tako poseban u nekim svojim, kažemo, izričajima i da pokaže svu apsurdnost situacije koja nas se dovodi. Znači, faktički se čitav hrvatski narod nastoji napraviti budalom da oni ne trebaju birati svoje legitimne predstavnike, nego da budu sretni što im to građani izaberu. Znači, građani biraju na građanska mjesta. U zastupničkom domu biraju građani. Sve zastupničke domove. Tjerate me da prevodim. Znači, ne slažete se s njegovim stavom? Ne. Vidite, ja prvenstveno mislim da gospodin Nikola nije mislio da kaže da treba obustaviti, nego želio pokazati svu apsurdnost situacije u kojoj smo dovedeni kao narod. Da, ali on je državni zastupnik pozvati na blokadu institucija sa takvog nivoa. Znate, nije, emotivna reakcija nije baš primjerena nekome na takvoj funkciji. Pa ja mislim da je prvenstveno želja da se pokaže apsurdnost situacije, a ne da se obustavi rad institucija. Mislim da gospodin Nikola dobro ga poznaje, mi smo prijatelji i u stranci i privatno. Tako da ne mislim da je govorio o blokadi institucija, nego da je govorio da javnost vidi koliki je apsurd u toga kako su Hrvati dovedeni, da treba pačke mi prihvatiti, da ne treba imati legitimni predstavnik, što je jasno, da kažem, u najmanjoj mjeri nekorektno. Citiram vašu izjavu. Voljom Bošnjaka izabrana su dva bošnjačka člana u tročlanom predsjedništvu. Na mjestu hrvatskog člana bošnjački je predstavnik, što je paradoksalno i neprihvatljivo hrvatskom narodu. Mi u takvim okolnostima ne možemo ići u sljedeći izborni ciklus, jer bi to bilo suludo i samoubilački. Da li to znači da HDZ pod ovim okolnostima neće izaći na opće izbore 2022? To znači da moramo promijeniti izborni zakon do 2022. godine. Samo to znači. Znači, zašto? Pa ako po postojećem izbornom zakonu, uz ove sve najave koje dobijamo iz stranke demokratske akcije, prvenstveno preko gospodina Bakira Izetbegovića, onda je jasno da je bilo suludo da idemo u izborni proces u kojem će nam Bošnjaci izabrati i hrvatskog člana predsjedništva i određen broj izaslanika u Dom naroda, kako mi ne bi mogli ostvarivati ono pravo da jednakopravno upravljamo federacijom, odnosno da smo ravnopravni na čitavom prostoru Bosne i Hercegovine. U čemu se ogleda jednakopravnost i ravnopravnost, ako ne minimalno, da izaberemo svoje predstavnike tamo gdje je to predviđeno za hrvatski narod. Ali sada... jasno do kraja, znači ne možemo prihvatiti da se izborni zakon ne promijeni sukladno odluci Ustavnog suda Bosne i Hercegovine. I sukladno odluci Ustavnog suda iz 2000. godine po zahtjevu gospodina Alije Izetbegovića. U intervju za nezavisne novine ocijenili ste upitnim ponašanje pojedinih predstavnika međunarodne zajednice u rješavanju spornih pitanja u Bosni i Hercegovini, pa kažete da je jasno šta je čija namjera trenutno, ali da je pitanje koliko to predstavnici međunarodne zajednice razumiju, odnosno koliki dio njih je korumpiran. Imate li konkretne podatke ili nagađate? Ne, imam konkretno, ja bih prijavio SIP i policiji, ali jasno da ne postoje nijedne reakcije po pitanju prvo, po pitanju izbora središnjeg izbornog povjerenstva, da pački nismo imali reakcije međunarodne zajednice, a isti oni koji na dnevnoj bazi komentiraju puno manje probleme, jasno da govori da
ili ljudi ne poznaju situaciju određeni, ili ne žele reagirati. E sad, iz kojih razloga ne žele, to je sad pitanje. Dakle, samo ja mogu nagađati, pa naravno. Da. Svak onaj koji ima dokaze da neko nešto uradio, treba prijaviti istražnim organima i organima gonjenja. Na tome jasno pokazuje, ja govorim onome što se događa. I tako sam isto pisao nakon onoga, da kažemo, strašnog događaja u Sarajevu uz Blajburšku misu. Znači, da se dogodilo u vrijeme korone, mjera korone, da smo imali na kraju igranje kozaračkog kola pod petokrakom zvijezdom s kojom s istom sa snajperisti gađali s brda, ubijali Sarajlije, da to, evo, nakon 25 godina igraju kolo slavijeći one koji su počinili zločine u Blajburgu. To je meni nepojmljivo. Oko toga, koliko smo reakcija čuli, to treba osuditi svaki normalan čovjek. Ako znamo i kardinal Puljić, koji je apsolutni autoritet katoličke crkve u Bosni i Hercegovini, rekao da slavi misu za sve nevine žrtve Blajburške tragedije, u kojem su stradali ne samo Hrvati, to znamo dobro, ali sad dok toga da licitiram. Znači, i onda slaviti oni koji napolju igraju kolo i slavi oni koji su ubijali nevine žrtve pod zvijezdom petokrakom, istom onom koji su ubijali sa brda Sarajlije, meni je apsolutno paradoks. Je li tolika mržnja prema katoličkoj crkvi da je anulirala ovu, da kažemo, bol koji su nanijeli snajperice sa zvijezdom petokrakom s brda, ili nešto drugo, meni je to nepojmljivo. I oko toga, koliko smo reakcija čuli iz međunarodne zajednice, vrlo malo, pa sam vas obratio pismom, uglavnom, gospodo, nemate pravo šutiti. Uglavnom su bile osuđujuće prema organizatorima mise. Da. Koje se javio, ovi ostali su šutili. Jasno sam, zato sam se obratio pismom da ih pitam, odnosno da im kažem da nemaju pravo šutiti oko civilizacijskih vrijednosti koje proklamiraju iz svojih država i želeći da nama pomognu da ih izgradimo. Ne pomažete nam time što ne osuđujete takvo ponašanje, nego naprotiv. Svojom šutnjom odobravate to ponašanje i rekao sam da na to nemaju pravo. Zašto kočite izbor nedostajućih sudaca u Ustavnom sudu Federacije? Da. Uvijek je tema ili kočenje kada nema dogovora oko pitanja. Dobro, evo, preformulirat ću. Dakle, zašto niste dali saglasnost na imenovanje? Niste vi krivi, ja sam imenovao. Ja imenujem u suglasnost potpredsjednika, potvrđuje Dom naroda. Znači, ne pričamo ili se ne priča o niz imenovanja koja se trebala završiti prije 12, 13, 15 godina. Podsjeću vas. Znači, federalna televizija, 13, pa sad više i ne znam, da li 14 ili 15 godina, ali manje je važno, znači, radi izvan zakona. Potpuno izvan zakona. Upravlja se, ja ne znam kako, opet, mimo zakona. Tko upravlja? Ne znam. Ja vas moram ovo pitati jer je to u vašoj nadležnosti. Naravno. A ovo ćemo pitati neke druge. Zato i govorim. Ja sam predsjednik federacije i moram pratiti ukupnu situaciju u federaciji. S druge strane, imali smo situaciju izbora ravnatelja federalne uprave policije. Znači, imamo situaciju da je bivši predsjednik, opet koji je bio nelegitimni predstavnik građana, a ne Hrvata, u ladici držao 3 mjeseca zakon o unutarnjim poslovima, dok god se ne završi natječaj za izbora ravnatelja federalne uprave policije, kako bi podoban kadar SDA mogao doći na tu poziciju. I onda, kad se to dogodilo, normalno bilo su sudski procesi i tako dalje, onda se ministar je, sadašnji ministar Radoša Čampara, držao u ladici odluku suda na koju je vlada trebala reagirati u roku 30 dana, on je držao u ladici 8 mjeseci i onda informirao vladu o tome. Tako smo imali nezakonitog, nelegalnog direktora federalne uprave policije više od 4 godine. I onda kad se završila procedura, kad je po sili zakona, neko mora otići u mirovinu i nakon 2 godine kasnije nešto je treba ići u mirovinu, imamo situaciju da većina u vladi, koju čini naravno SDA, donese odluku da neće imenovati direktora federalne uprave policije dok god se ne imenuje nova vlada. Onda naravno, sukladno tome, pa ne možemo imenovati ni ostale dužnosti koje su vezane za funkcioniranje parlamentarne većine dok se ne postigne dogovor oko parlamentarne većine i partnera u federaciji. Zašto? Zato što ćemo dobiti iščešena imenovanja ako ne idemo redom po imenovanjima koji trebamo završiti. Znači, posjećam, vrlo važna pozicija i federalne uprave policije i isto tako federalne televizije, a imamo isto tako slučaj, evo, Komisije za vrijednosne papire koji stoji u Domu naroda, ne znam, navodno da klub Srba nije zadovoljan, koji sam dobio informaciju,
da su potpuno jedinstveni oko toga da ne mogu propustiti imenovanje Komisije za vrijednosne papire zato što u njoj nema predstavnika Srba, a nema zato što je potpredsjednik gospodin Dunović imenovao gospodina Amira, Amira je šefa svog ureda za mjesto ostalih, a nije predložio srpskog člana komisije, a evo klub Srba to traži. I tako da imamo zaista potpuno, opet javnost to sva zna, da imamo potpuno zastoj svih transakcija vrijednosti papira, upisa vlasništva i tako dalje, već više od 6 mjeseci. Sve su to važne institucije, ali ovdje se radi o Ustavnom sudu. Vijeće za zaštitu nacionalnog interesa ne može funkcionirati. Ima li vaše ponašanje veze sa nadležnošću Ustavnog suda da vas smijeni? Odnosno da donese odluku da vas smijeni? Ne. Kao prvo, Ustavni sud je nadležan u slučaju, znači da 2/3 zastupničkog doma i 2/3 doma naroda podnesu zahtjev, odluku, u odluku donosi Ustavni sud, ali ne može donijeti ako nema odgovarajući broj sudaca. Čak i da neko podnese inicijativu. Ja, ali trebamo ove 2/3 sastaviti u zahtjevu domu i domu naroda. Znači, kad bi sastavili u zahtjevu domu naroda, nema šanse. Prema tome, nije to razlog. Nego rekao sam, razlog je prvenstveno što mi faktički nemamo partnera za funkcioniranje imenovanja, evo, kao što sam objasnio, znači ako nema spremnosti, i čak se to otvoreno kaže, nećete, Hrvati neće imati direktora Federalne uprave policije, Hrvati ne mogu promijeniti, znači u sukladno zakonu, i sjeća se koliko smo puta pokušavali urediti federalnu televiziju, izabrati, znači donijeti statut koji nikad nije donesen, znači statut je napisan u krugovima federalne televizije od menadžmenta i taj statut oni primjenjuju zadnjih 13 godina, kad god su ga predložili na zaštitni dom prije usvajanja, oni su ga povukli, tako da imamo jedno potpuno izvan sustava, izvan zakona funkcioniranje. I da vam kažem, ja kao predsjednik federacije, a federacija je osnivač federalne televizije, sam bio prvi dan kad sam izabran i nikad više na federalnoj televiziji, u stvari sam bio pozvan. Je li vam to zamislivo? Je li to funkcioniranje sustava federacije? Prema tome, tako da mi moramo puno prethodnih pitanja riješiti, moramo prvenstveno provoditi odluke Ustavnog suda. Jer ako ne provodimo odluku Ustavnog suda, onda kažemo, ajmo ga popuniti. Koji je tu interes nekom da popuni? Ako nećemo odluku Ustavnog suda provoditi, kao što je odluka Ustavnog suda Bosne i Hercegovine, i jasno, znači, kad stvorimo partnerstvo oko formiranja federalne vlade, ja mislim da bi tad trebalo biti u procesu sva imenovanja koja čine sustav u Federaciji Bosne i Hercegovine. Gdje je tu granica između modela političkog djelovanja i političke borbe i zloupotrebe položaja? Da li zloupotrebljavate položaj zato što tu svoju nadležnost koristite kao model da natjerate partnere da izvrše neke ciljeve? Pa vidite, ja mislim da je zloupotreba položaja nešto drugo. U političkoj borbi stvar imenovanja i stvar donošenja odluka je u političku domena političke opredjeljenosti. Prema tome, ja ne mislim na koji način da zloupotrebljavam položaj, čak šta više, ja mislim da sam maksimalno odgovorno prema Ustavu i zakonu vršio svoju dužnost do sad i tako ću nastaviti u buduće. Bez obzira što ovaj sustav pokazuje niz devijacija. Samo jedan primjer. Evo, možda niste primijetili, ali iz telefona gospodina Fadlana Novalića nije se vidjela nijedna poruka prema predsjedniku federacije. A posjećam, prema Ustavu predsjednik federacije je šef izvršne vlasti. Znači da SDA faktički formira paralelni sustav koji funkcionira, vidjeli ste prema kome su išle poruke, gdje se odluke donosle, nisu znači od strane predsjednika federacije i time ja ne mislim da sam time ja oštećen, nego mislim da osobe koje toliko govore i galame da su za Bosnu i Hercegovinu, mislim da im prvenstveno ruše jer ne poštuju institucije ove države. Znači ja sam od početka, od samog razgovora sa gospodinom Novalićom prije njegovog imenovanja, jer znate kako je pustava procedura, da ja prvo razgovaram sa kandidatom, pa onda predložimo vladu i tako dalje, imenuje vladu. Jasno da taj odnos je bio, možemo reći, na minimalnoj razini, ne s moje strane, nego sa strane gospodina Fadla Novalića. Opet vam govorim, banalan primjer, nijedne poruke nema prema predsjednika federacije, čak i u vrijeme korone, kad sam tražio gospodina Novalića, razgovaramo, na par poziva se gospodin Fadla Novalić nije odazvao. Vratit ćemo se kasnije korone. Sam vam govorim, zašto? Jer nekom ne treba, jer negdje se drugo donosi odluke. A to je opasno za državu. Vratit ćemo se kasnije priči o koroni. U našoj redovnoj rubrici Javne ličnosti iz života Bosne i Hercegovine postavljaju pitanja gostu intervjua 1. Vas su pitali univerzitetska profesorica Alamija Silajđić, novinar Zoran Matkić i sociolog Dušan Šehovac.
Poštovani gospodine Čavara, interesuje me koje biste tri stvari učinili odmah da spriječite jednu porodicu da napusti Bosnu i Hercegovinu? Pa mi teško možemo napraviti nešto što može spriječiti jednu porodicu. Ja kao predsjednik Federacije prvenstva zagovaram skup sveobuhvatnih mjera kojima će osigurati život ugodnijim ovdje u Bosni i Hercegovini. Moramo napraviti skup sveobuhvatnih mjera koja će jačati obitelj, natalitet. Isto tako moramo jačati prvenstveno političku stabilnost koja će stvoriti opet uvjete za gospodarski rast. Jer jasno je da mi ne možemo ponuditi ono što nude zemlje Zapadne Europe, Njemačka, kako će Bosna i Hercegovina s tim porediti, sa visinom plaća i mogućnošću zapošljavanja. I jasno da u toj utakmici mi gubimo redovito. Jasno da moramo promijeniti puno toga. Znači, prvo moramo smanjiti ovaj politički, da kažemo, dijalog koji svađa, ali kako ćemo je nazvati više, koji zasigurno nema svoj pozitivni rezultat i mi se trebamo ukrenuti stvarnim problemima, a ovo je stvarni problem, zadržati mlade ljude u čitavoj obitelji da ne odlaze iz Bosne i Hercegovine. Kao što sam rekao na početku, ukoliko nastavimo ovako nebrigom za populaciju i mlade ljude, natalitet, mi ćemo svesti na zemlju staraca. Prema tome, prvo i osnovno mislim da je stvoriti jednu političku stabilnost, opet to sam rekao na koji način, moramo stvoriti tu političku stabilnost, uvjeti za rast gospodarstva i moramo osmisliti niz poticajnih mjera i za obitelj, za mladi obitelj i za djecu da mogu normalno se razvijeti u ovom prostoru i da, kažem opet, da vide svoju budućnost u Bosni i Hercegovini. Kako komentirate činjenicu da u sredinama poput Posavske županije i Brčkog distrikta, gdje su Hrvati jednakopravni i legitimno politički predstavljeni, imamo veliku nezaposlenost, sve više mladih obitelji koji odlaze izvan zemlje, drastičan je pad učenika u školama, ne otvaraju se nova radna mjesta, a umjesto tvornica grade se starački domovi. Što za nas Hrvate u Bosanskoj Posavini i Brčkog distriktu znači izmjena izbornog zakona? Osim što jamči da imamo, kako tvrdite vi u HDZ-u, svog legitimnog predstavnika u predsjedništvu BiH. Upravo sam to govorio u prethodnom pitanju. Znači, moramo napraviti skup raznih mjera. Mislim da je temelj svake stabilnosti politička sigurnost, stabilnost, bez ovih tenzija, najava nekih i tako dalje, oduzmanja prava. Mi moramo prvenstveno, kao svaka se zemlja natječe, kako će davati prava manjinama, a ne konstitutivnim narodima. A mi smo se sad zapetljali u neku srednjovjekovnu, da kažem, paučinu pokušaja ovladavanja jednih na drugim, zato što su ovi neki brojni. Mislim da nas to vodi totalno u jednu, da kažemo, spiralu urušavanja svega što vrijedi u ovoj Bosni i Hercegovini. Prvenstveno vrijedi mladi, pametni ljudi koji neće, da kažemo, gubiti vrijeme čekajući kad će se ovdje poboljšati stanje, nego će jednostavno tražiti svoju egzistenciju na drugim prostorima, kao što sam rekao, zemlje Zapadne Europe, takvim mladim ljudima objeručke ih dočekuju, čak ih i zovu, jel tako, nudeći razne privilegije. I naravno, ono što da ne zaboravim što gospodin rekao, svatko u nekoj fazi osjeća možda da je nekad zakinuti određeno područje. Naravno, glavni grad uvijek misli, stanovnici glavnog grada misli da su oni zakinuti, da se daje previše, međutim, uvijek glavni grad crpi niz privilegija iz sjedišta institucija, dolaska dnevne migracije, svi stanovnika države u grad u institucije. Tako da uvijek imamo to jedno zadovoljstvo, ali prvenstveno smatra da mi moramo stvarati prvo politički dijalog koji će uroditi plodom i dogovorom u smislu napretka cijele države. Mi imamo jedan vanjsko-politički pravac, to je Europska unija. Jasno da nas to treba potpuno ujediniti oko rješavanja tih problema, kako ćemo što prije, da kažemo, objediniti sve te vrijednosti, političkog dijaloga, uvažavanja svakog stanovnika, posebno konstitutivnog naroda, a i onda zasigurno će biti bolja budućnost za sve nas u Bosni i Hercegovini. Pitao bih vas o liku, sadržaju i dijelu Dejtonskog sporazuma. Zanima me zašto vi i drugi predstavnici politički konstitutivni naroda ne govorite da je Dejtonski sporazum ima 11 aneksa, nekoliko pisama, sporazuma i drugih dokumenata koji se ne mogu mijenjati. Jedina mogućnost za promjenu jeste u aneksu 4, Ustav Bosne i Hercegovine. Te promjene naravno mogu se desiti samo uz dobru volju i pristanak predstavnika sve tri konstitutivna naroda. Ma jasno je, Dejton, evo sam je gospodin rekao, Dejtonski sporazum i danas aneksa i ovo sve što je pratilo, Dejtonsko-Pariške, možemo reći. Jasno da je Ustav aneks 4 Dejtonskog mirovnog sporazuma, jasno govori da je to mirovni sporazum zaračenih strana.
i jasno opet kažem da bez spremnosti ili pristanka jedne od potpisnica ne bi trebalo mijenjati ni Daytonski ni Washingtonski mirovni sporazum. Međutim, svjedoci smo koliko puta promijenjen Washingtonski sporazum, da i posjeću to, to uvijek ponovim, da u Ustavu Federacije Bosne i Hercegovine je pisalo da federaciju jednakopravno uređuju Bošnjaci i Hrvati. Danas smo daleko od te situacije. Jasno da onda, ako smo postigli sporazum o miru, uspostavi federacije, a danas imamo takvo stanje, pa o čemu govorim? Znači, neko jednostavno krši sporazum, jedan i drugi, neko jednostavno najavljuje da postojeći dogovori i Aneks 4 i Washingtonski sporazum i ovaj Ustav federacije kaže da to ne valja, nego da oni teže da će to rušiti da uspostavi građansku državu. Ja ne znam šta više treba reći gledateljima, slušateljima, šta to znači. Znači, neko se opredijelio i to javno kaže ljudima u lice. Mi želimo drugačiju državu. Ovo što smo postigli u Washingtonu i Daytonu ne valja, jer to ne omogućava dominaciju mog naroda. Izravno rečeno, bukvalno. Što nam mi govorimo? O čemu govorimo? O jednoj korektnosti i partnerstvu. Znači, kad se promijeni ta paradigma, kad se promijeni taj cilj, mogu reći da on može reći da je neki ratni cilj na neki način, i povežemo sa drugim izjavama da namjenska industrija radi za izvoz i za ne daj Bože, ili da je neko sprema za drugo poluvrijeme, ja ne znam neko, kako to maš, nego da su to ratne izjave. To nama ne treba. Državi Bosni i Hercegovini treba dogovor oko ključnih pitanja, a to je da prihvatimo ono što smo potpisali naši predstavnici i u Washingtonu, Daytonu, da se vratimo na tim odrednicama, da na temelju toga pravimo dogovor za budućnost i da radimo samo kako ćemo napraviti dobro i dati pravo onima koji su u manjem pravu. A sve ostalo nas vodi u jednu totalnu neizvjesnu situaciju, neizvjesnu budućnost, i to je ono što tjera uglavnom obitelji da odu vani, pored ove same egzistencije ekonomske, jedna politička, pravna nesigurnost, i mislim da je najveći uzrok odlaska mladih ljudi, mladih obitelji. Slijedi marketing, potom ćemo nastaviti naš razgovor. Poštovani gledatelji, ostanite s nama. Dobrodošli natrag, gledate intervju 1. Naš gost je predsjednik Federacije Bosne i Hercegovine, Marinko Čavara. Gospodine Čavara, je li priča o zajedničkoj deklaraciji predstavnika Srba i Hrvata o izlasku iz Bosne i Hercegovine spin, ili se o tome razgovaralo na sastancima HDZ i SNSD-a? Ja ne znam čiji je to spin. Ja nisam nikad bio na sličnom sastanku koji se o tom razgovaralo. Na svim sastancima na kojima sam bio i sa SNSD-om i sa drugim strankama razgovaralo se kako riješiti goruće probleme ili u federaciji ili u Bosni i Hercegovini, kako doći do rješenja, kako da svi bolje živimo, da pošaljemo jednu bolju poruku. To da će neko praviti deklaraciju o izlasku iz države, ne znam čemu vodi, s kojom svrhom neko plasirao, pa i ja nekad kažem, evo kao što gospodin Nikola rekao, da napravi baš, da kažemo, da pokaže paradoks svega ono što se radi, pa sam rekao, znači, ako ne vrijedi sporazum iz Washingtona, onda se vraćamo na početne pozicije Republike Bosne i Hercegovine i Herceg Bosne. Međutim, naravno da je to u ovoj situaciji sad nemoguće i ne treba nam. Mi živimo u jednoj državi Bosne i Hercegovine koja je inače mala država. I rekao sam na početku da ta mala državica stalno opada i po broju stanovnika i u svim parametrima ekonomske moći, gospodarske moći. I jasno da mi trebamo promijeniti totalno odnos prema državi, prema institucijama države, što stalno govorim, i mi moramo graditi institucije, poštivati institucije od odluke Ustavnog suda i svih ostalih nižih razina, a ne težiti samo kako upravljati institucijama na političkoj razini. Na tome, jasno je da jedna deklaracija o izlasku bilo koga, mislim da je samo spin, to nema nikakvog utemeljenja, ni u Ustavu, ni u zakonima, i može biti nekad dnevno politički interes da se pokaže neki paradoks, jer ako, to je ono da kažemo činjenično, ako Hrvati kao konstitutivan narod ne mogu ostvariti svoje prava u državi u kojoj jesu, ukoliko institucije na koje su prenijeli svoju konstitutivnost i mogućnost upravljanja državom, to im se onemogući, onda je li to naša država? Onda ne možemo optuživati nekoga da kaže da tročlano predsjedništvo je čisti paradoks, apsurd ove države. Znači, opet ponavljam, tri člana predsjedništva su iz razloga da se vrati povjerenje sva tri naroda u institucije države. Oni su sad to negacija, zahvaljujući izboru Željka Komšića,
kao nelegitimnog, nelegalnog člana predsjedništva, kao predstavnika Hrvata koji Hrvati nisu izabrali. Kako biste ocijenili inicijativu Mini Schengen? Postoje strahovi da bi to predstavljalo četvrtu Jugoslaviju i dokrajčilo bosansko-hercegovačke Hrvate. Ja ne vidim razloga zašto bi pravili sad nešto što nije Evropska unija, nešto kao zamjena za Evropsku uniju. Treba dobro, da kažemo, izmjeriti koliko bi dobili generalno, ukupno kao Bosna i Hercegovina, koliko bi izgubili. Ja mislim da bi nas to udaljilo od procesa priključenja Evropskoj uniji, jer rekla bi Evropska unija formalno, evo i sad se bavite tim, Mini Schengenom će s vama surađivati, zajednicom tom zemalja u kojoj bi vrijedila slična pravila kao i Evropskoj uniji. Mislim da nam to ne treba biti cilj, mislim da treba biti cilj evropske integracije, NATO integracije. NATO integracije, naravno, uz ovaj problem protivljenja Republike Srpske, ali mislim da je Srbija neće dugo biti izvan NATO-a, tako da ćemo time dobiti, jer mislim da Republika Srpska i svi predstavnici Srba u Bosni i Hercegovini su rekli da će se odnositi prema NATO-u na sličan način kao što je Srbija. I to razumijem. I jasno da mi u Bosni i Hercegovini ne trebamo tražiti nijedno rješenje za koje jedan narod neće biti, ali mislim suradnja s NATO savezom je tekako važna za Bosnu i Hercegovinu, kraju krajeva, da nije bilo NATO saveza Sjedinjenih Američkih Država, ko zna kad bi stao rat u Bosni, to je suludi rat, mogu reći. Toliko gubitaka života i razaranja gospodarstva i tekako i danas osjećamo, a možemo misliti koliko bi bili da nije bilo rata na prostoru Bosne i Hercegovine. Pomenuli ste malo čas komunikaciju sa premijerom Novalićem. Šef ste izvršne vlasti po funkciji predsjednika federacije. Jeste li zadovoljni kako je vlada reagirala u suočavanju sa pandemijom? Pa vidite, generalno, prvi udar koronavirusa vodili su stručnjaci i mislim da koronavirus pitanje kako su sve zemlje, evo, bogatije, puno razvijenije sustava demokracije odgovorile i možemo reći da je Bosna i Hercegovina dosta dobro na neki način prepsivala od zemalja koje su ranije bile suočene sa koronavirusom. I mislim da smo taj, ajde kako kažu, prvi val dosta dobro podnijeli. Međutim, moramo se prisjetiti da u tome prvom valu je bilo pokušaja da totalno dezavuiramo parlamente, federacije, mislim ova doma parlamenta federacije, i da kompletnu faktički zakonodavnu vlast preuzme vlada, pa se čak tražilo da se za određene sankcije po pitanju provođenja mjera iz suprotstavljanja koronavirusu, epidemije i pandemije, da se odredi 5 godina zatvora za nekog ko to prekrši. Pa je to bilo suludo. I, evo, mislim da se javno sjeća, ja sam stalno tražio da se svi drže svojih nadležnosti, ustavnih i zakonskih nadležnosti, da ne smijemo podleći toj euforiji na takav način da stvaramo jedno anarhično stanje u nesreću koja se zadesla i s kojom se trebamo svi zajedno izboriti. Međutim, jasno smo, evo, svjedoci smo svih devijacija koje se dogodilo u tom periodu, o nabavkama respiratora, mislim, evo, da javnost više i ne govori. To negdje kao da nešto nije ni bilo. Međutim, ono što smo, evo, svi saznali, da puno toga je nelogično i djeluje nezakonito, to će utvrditi sud, ali postoji jasna osnova sumnje da su počinjene koruptivna djela. Kao što su počinjene mnogim drugim organizacijama, evo, svjedoci smo i sada problema sa željeznicama. Evo, dobio sam informaciju da je oko 5,5 miliona u vrijeme korone nabavljeno opreme mimo javnih natječaja. Sad ja ne znam ko to treba istraživati, evo, ja nisam istražitelj, ali jasno da u određenim segmentima ne možemo mi riješiti sve posljedice korone, ne mogu to ni puno bogatije zemlje. Ja sam još u 4. mjesecu, kad smo imali prvo zasjedanje zastupničkog doma, kad smo trebali napraviti izmjene poslovnika o radu kako bi mogli zasjedati i bez fizičkog zasjedanja, da možemo online, rekao da ni jedna država, pa posebno federacija, ne može mjerama vlade nadomjestiti aktivnost gospodarstva. Jasno sam rekao iz razloga da nismo znali koliko će trajati, a ovo ne znamo ni sada, epidemija i pandemija i koje će posljedice ostaviti na gospodarstvo. I onda logično je, na početku pandemije imamo pun proračun, jer sukladno proračun i tako dalje prihodima koje se ostvarilo gospodarstvo koje je normalno radilo, normalno da ćemo nakon određenog perioda sve manje imati, tako da stvarajući obveze na proračune bilo koji, ili federalni, državni ili županijski, znači nećemo moći pratiti ukoliko to baziramo na rezultatima i na stanju proračuna na početku pandemije. Normalno će to padati jer ukoliko u proračun ne dolaze sredstva iz gospodarstva, ona nema mogućnosti da se dijeli. Na tome mislim da, opet s druge strane, ne možete napraviti ni olakšice koje će isprazniti fondove, ni mirovinski, a pogotovo sad zdravstveni u ovom sustavu.
Tako da moramo stalno balansirati one potrebe gospodarstva koje su zasigurno velike zbog ove epidemije i mjera koje je donosila krizni stožari, a s druge strane moramo prvenstveno voditi računa o očuvavanju funkcioniranja sustava, da svi oni koji čuvaju sustav, zdravstveni, mirovinski i sve ostale koji su važni, sigurnosni, da imaju plaće i da mogu preživjeti ovo vrijeme da funkcioniramo na normalan način. Kakva je uloga ministara i funkcionera HDZ-a u procesima nabavke medicinske opreme? Ono što ja znam, nikakva. I opet govorim, to će se utvrditi na kraju, vjerujem, istinito na sudu, jer moram vjerovati institucije. Tako da, ono, ja sam tražio odmah informacije i od direktora Fonda zdravstvenog osiguranja Federacije, Zavoda zdravstvenog osiguranja gospodina Pehara i od gospođe Jelke Miličević, zamjenice predsjednika vlade i ministrice financija i načelnice kriznog stožera i gospodina Vjekoslava Mandića. Svi su potvrdili, a sve ih dobro znam i znam da nisu skloni takvim radnjama, da nemaju nikakve veze po pitanju nabavke respiratora ni druge opreme. Jasno je ovo iz ove korespondencije koja je objavljena u medijima, ko je naređivao, ko je dogovarao nabavku. I ja mislim i tražio sam to i davno i javno, da institucije gonjenja, istraživanja, policijske strukture moraju razotkriti takav jedan kriminal koji je se usudio na takav način ponašati se u stanju ugroze života svakog stanovnika, to je u minimalnoj mjeri mora odgovarati pred zakonom i dobiti adekvatnu kaznu. Jeste li pitali ministricu Miličević zašto je potpisala odluku o raspodjeli spornih respiratora? Vidite, sad ne znam da li se potpisala još uvijek odluka o raspodjeli respiratora. Potpisana je odluka o 80 respiratora koji su stigli u prvoj. Da. Jasno da ministrica nije u tom trenutku imala informacije da je postignut bilo kakav prekršaj tiče zakona u nabavkama. Jasno da ona je kao načelnica stožera, bez obzira što nije bila, kažemo, u onoj većini koja je donosila odluke, podsjeća vas na promjenu sastava stožera kad se odluka trebala provesti za nabavku respiratora i sve druge radnje, da je naprasno od strane predsjednika vlade, odnosno vlade federacije, promijene stožari, da su tamo stavljeni ljudi koji su trebali da stvore većinu. Ali ministrica je ostala kao načelnik, odnosno šef kriznog štaba. Ministrica je čak razmišljala o povlačenju, međutim, ipak je procijenila da u ovom kriznom vremenu mora preuzeti svoju odgovornost i uraditi do kraja posao savjesno i odgovorno sukladno zakonu i ustavu. Jeste li i kakve mjere uštede proveli u svom kabinetu? Pa ja od početka, da kažem, provodim sve mjere, nastavim se domaćinski odnositi prema svakom trošku i to se može jasno pokazati kroz sve stavke ono što raspolaže Ured predsjednika Federacije, tako da minimalni troškovi su, nema nikakvog raspanja po bilo kojem segmentu i to je jasno vidljivo. Populacijske mjere nisam nikakve radio jer mislim da to samo ima svrhu populacijsku, kao što neko kaže da je dao čitavu plaću svom narodu. Onda populističkim mjerama. Pa mislim da su to čisti populizam. Treba, mi nismo ti koji trebamo dijeliti plaću, mi trebamo raditi ovdje da stvorimo puno više za sve ljude. Kao što sam rekao malo prije, ja nisam dužan stvoriti okolnosti da ljudi, da jedna obitelj ostane u Bosni i Hercegovini, ja sam dužan raditi na tome koliko mogu sukladno zakonu i ustavu da svi ostanu ovdje, svi oni koji razmišljaju da odu, odnosno da stvorim uvjete da svi oni koji i ne razmišljaju ili razmišljaju da vide perspektivu u Bosni i Hercegovini. Na kraju smo razgovora, već dvije godine ste i vi u takozvanom tehničkom mandatu. Prema podacima dostupnim na vašoj web stranici, za to vrijeme ste uglavnom obilazili lokalne sredine gdje su Hrvati u većini. Jeste li tamo išli kao predsjednik federacije ili kao potpredsjednik HDZ-a? Pa vidite, svaki čovjek ima svoju ulogu. Naravno da ne možete odvojiti ono što sam ja i stranački i kao dužnosnik federacije. Jasno da svugdje idem u onoj osobi koja ja jesam. Naravno da mi nismo još u ambijentu da možemo normalno i da se može normalno tumačiti odlazak na svako mjesto. Ja živim za vrijeme kad ćemo biti normalno da odemo na sva stratišta poginulih, nestalih, da ne kažem, i sve ostalo, u kojem ćemo to vrednovati na istovjetan način. Recimo, bio sam u Srebrenici dva puta, oba puta sam vidio da je to daleko od pijeteta prema žrtvama. Jedan put su kamenovali drugog predsjednika druge države, a prvi put su izvikivali ružne političke prema istom narodu, u bošnjačkom narodu. Mislim da je to, jasno se mnoge te događaje se koriste za određena politička nadmetanja, mislim da to mora prestati. Ja nastojim tamo gdje sam dobro došao doći, gdje god sam pozvan, otišao sam
Može se vidjeti kroz sve kroz sam išao do sada, da ja nemam nikakvih predrasuda ni prema kome, samo dijelim ljude na dobre i loše, koliko to mogu prepoznati u određenom trenutku, a isto tako nastojim maksimalno odgovoriti u ovoj poziciji koju jesam. Naravno, nisam išao u školu da budem predsjednik federacije, ali sukladno mom životnom iskustvu, iskustvu u politici, nastojim maksimalno odgovoriti u ovoj zadaći i biti tamo gdje sam dobro došao i gdje me ljudi pozovu i gdje smatram da bi trebao biti. Hvala vam što ste bili gost intervjua 1. Hvala vam na razgovor i na poziv i pozdrav svim našim slušateljima i gledateljima. Poštovani slušatelji i gledatelji Radio Televizije Bosne i Hercegovine, gost intervjua 1 bio je predsjednik Federacije Bosne i Hercegovine Marinko Čavara.